Svega mjesec dana dijeli nas od Splitskog festivala. Što ste nam spremili za ovu godinu? Splitski festival je naša stvarno vrlo značajna manifestacija nacionalnog značaja i na neki način smo pokušali na tom istom prostoru objediniti više glazbenih stilova, budući da je danas teško staviti sve na istu pozornicu. Tako da smo na Splitskom festivalu ove godine ćemo imati dosta mladih izvođača, mladih autora, a imat ćemo i onih iskusnih izvođača koje već svi ljudi znaju, iskusnih autora koji to već rade godinama. U svakom slučaju nije bilo lako odabrati 25 pjesama od skoro 300 skladbi koje su pristigle, ali eto, stručni žiri je prihvatio tu odgovornost i mi smo morali na neki način odabrati one koje će biti izvedene na ovogodišnjem Splitskom festivalu. Odlučili smo ove godine taj ekskluzivni koncert otvorenja, smo odlučili da to bude koncert Nene Belana i njegovog zajedništva sa bendom Fumensi koji ga prati. Neno Belan stvarno ima niz pjesama koje su koje mi svi znamo i mislim da će to biti posebno jedna emotivna večer gdje će ljudi moći od prve pjesme do zadnje pjevati zajedno s njim. Druga večer festivala je obično retrospektivna večer gdje mi želimo pokazati ljudima što Splitski festival znači za hrvatsku glazbenu kulturu i što znači za naše ljude. Tako da mi kroz tu večer slavimo naše priznate autore, naše priznate izvođače, ljude koji su na neki način utkali svoj talent i svoje umijeće u Splitski festival da bi doživio svoje 62. izdanje. Tako da smo ove godine za tu retrospektivnu večer pripremili večer Tereze Kesovije. Ja sam stvarno počašćen njenim dolaskom i vrlo sam sretan što će biti Tereza tu sa nama i što ćemo pjevati pjesme koje su na neki način stvarno obilježile ovaj festival. Ove godine Šušur oko Splitskog festivala počinje sa spektakularnim koncertom naše prekrasne Splićanke, naše dive. Zore, jeste li uzbuđeni? Kako će izgledati taj koncert? Naravno da sam uzbuđena, vi ste već kazali spektakularni, tako da uzbuđena sam i počašćena što ja upravo, moja malenkost je li otvara taj Šušur Splitskog festivala. A pogotovo što će taj koncert, zapravo 35. obljetnica, s obzirom da smo 2 godine bili zaleđeni, priskačemo 2 godine, 35. obljetnica solističke karijere na Peristilu, tako jednom prekrasnom kultnom prostoru. Stvarno sam počašćena i evo uzbuđena. Naravno, ja sam isto dite Splitskog festivala, dakle tu su isto moji počeci od 82. sa Ima jedan svijet, pa nadalje svaku godinu. I dakle, morat ću opet reći, Splitski festival i Hajduk, to su institucije našeg grada. Nešto više od mjesec dana do Splitskog festivala i ove godine dolazite nam u stilu sa jednom lijepom pjesmom. Hvala lijepo, današnji dan inače čujem po tome što je prvi dan nakon 9 godina što Hajduk je osvojio kup i čestitam ekipi, svi navijači, jučer je bio stvarno sjajan prizor. A ove godine, dokle god sam još tu, još za vrijeme svoga života, još bi nekoliko puta izašao, ako bude razloga, ako bude pisma pitala, najljepše mjesto za pokazati. A to je ova naše prokurative, zapravo gdje je Split već odavno zaživio i gdje ja mislim da ne postoji ma šta u Hrvatskoj regiji, čovjek koji ne zna, a ne zna da ne zna, bar 500 pisama sa Splitskog festivala. Jel možemo čuti nešto o vašoj pjesmi, je li spora, je li brza, kakva je ljetni hit, pretpostavljam? Ona je prilagođena mome uzrastu, razumiješ. Da mladost prođe, ne da mi pisma. To što te volim, što me voliš, uzalud bore, oko još blista, još me veseliš i ponekad voliš. Najljepše pisme o Dalmaciji, najljepše pisme o Dalmatincima, o načinu života koji mi ovdje živimo, opjevane su upravo na Splitskom festivalu, a Mate, ti upravo takvu jednu pismu spremaš za ovogodišnji Splitski festival. Ja mislim da će to biti poslastica za ovaj kraj i za ovaj način življenja. Mi ipak živimo Dalmatinci u svom stilu i ne damo se omest, kako se ono kaže. Živimo sa pjesmom, živimo sa balotama, sa kartama, lovimo ribu i guštamo u tome i navijamo za Hajduka. Evo.
A ja ću otkriti jednu tajnu, a to je da je upravo tu dalmatinsku pismu napisala Alka Vujica. Tako je, Alka Vujica tekst, Marija Mirković glazbu, Hrvoje Domazet aranžman. Evo, nadam se da će vam se svidjeti. Nakon dugo, dugo vremena, ponovo na Splitskom festivalu. Lidija, šta si toliko čekala? Pa evo, ne znam, ja nekako prije sam dosta pohodila festivale i onda sam nekako jedno vrijeme odlučila da ne i ovoga... A i sad se potrafilo baš da sam radila, da radim pjesme za idući album, dalmatinski, i ovoga, i onda najpala ideja, pa šta ne bi išli na Splitski festival, i evo me sad na Splitskom. I tako mi drago je što sam opet tu, ipak sam ja splitsko dite i ono doslovno sam se igrala na prokurativama, još dok tamo nije bilo i kafića, restorana, sad su opkolili, ne možeš ništa, ali ovoga, tako da ono doslovno je meni to ispred kuće, kako bi se rekao. Ajde, vam otkri malo, kakva je pjesma, ili neki onako brzi ljetni hit ili neka lijepa balada? To je jedna prava dalmatinska pisma, ovoga, drugačije nego što sam do sad kad sam išla na festivale išla. Ovoga, a čućete, ne znam kako pisati, lipa, prekrasna dalmatinska balada, polubalada, ne mogu je opisati, ali meni osobno jedna od mojih najboljih pisama. Evo, mogu tako reći neskromno da je jedna od mojih najboljih. Onda jedva čekamo Splitski festival. Da, pa evo i ja isto jedva čekam, pogotovo volim Splitski zato što se piva uživo orkestar i to sve daje jednu veličinu svega. Tako ipak i Splitski najjači festival već ohoho godina. To je način tužno sjaje, jasno.